Dobro vam večer svima, iznimno mi je zadovoljstvo započeti ovaj posjet Švedskoj upravo s vama. Praktično smo došli iz zračne luke jer je nažalost zrakoplov malo kasnio, ali drago mi je evo da ovako u veselim notama započinjem ovaj četvrodnevni posjet našoj prijateljskoj Švedskoj i da ću večeras imati prigodu razgovarati sa svima vama ovdje u Štokholmu, a ovih dana i s ostalim pripadnicima Hrvatske zajednice u Švedskoj, posebice u Göteborgu i Malmeu. Doista Hrvatska zajednica u svakoj državi, a posebice ovdje u Švedskoj, most je prema domovini Hrvatskoj. Znam da su vaše očekivanja prema nama u Hrvatskoj velika, u smislu daljnje izgradnje bilateralnih odnosa između naših dviju država, ali isto tako i u smislu prilika za suradnju s Hrvatskom, poslovnog, znanstvenog, kulturnog ili bilo kakvog drugog sadržaja te dvosmjerne razmjene, a nadam se i u slučaju mnogih od vas koji ste ovdje živjeli neko dulje ili kraće vrijeme i u smislu perspektive povratka u Republiku Hrvatsku. Evo, upravo prije polaska danas u zračnu luku imali smo konferenciju koju je organizirao Večernji list o demografiji, odnosno demografskim kretanjima u Hrvatskoj koje su, nažalost, izrazito negativna. Hrvatska stari, Hrvatska umire, a kao što znate, državu ne čini geografski prostor. Državu prije svega čine ljudi. I bez ljudi neće biti niti Hrvatske. I zato se svi mi u Hrvatskoj moramo potruditi da puno više učinimo kako bismo osigurali uvjete ponajviše za naše mlade, ali i za sve ostale, posebno i za one koji se žele vratiti iz hrvatskog iseljeništva, kako bismo osigurali uvjete za vaš povratak, za vašu integraciju u životu u domovini i naravno za onakvu vrstu života, za onakvu vrstu samog ispunjenja kako imate i u Švedskoj koja je jedna od najrazvijenijih država u svijetu. Kad je riječ ovdje o Hrvatskoj zajednici, doista moram reći da su vaše aktivnosti hvale vrijedne, kao više od 20 društava koje su ujedinjena u čvrsti savez kako bi očuvali i širili hrvatsku kulturu, kako bi unaprijedili pravo Hrvatske zajednice u Švedskoj, ali i razvili suradnju između hrvatskog i švedskog naroda. Posebna je vrijednost domoljublja na kojem smo mi iz Hrvatske, posebno ja, vama iznimno zahvalim. I zato vam želim puno uspjeha i ustrajnosti u njegovanju svoje kulture, odgajanju svojih potomaka s ljubavlju i s vjerom u našu domovinu Hrvatsku. Velika mi je čast večeras uručiti povelju Republike Hrvatske za osobite i višegodišnje zasluge u promicanju hrvatske baštine, jezika, kulture i sporta, te očuvanje hrvatskog identiteta u Kraljevini Švedskoj hrvatskom društvu Matija Bubec. Večeras imam i posebno zadovoljstvo odlikovati redom Danice Hrvatske s likom Katarine Zrinske, monsignora Stjepana Biletića, za njegove osobite zasluge i dugogodišnju socijalnu i humanitarnu skrb te promicanje moralnih društvenih vrednota. Monsignor Biletić vodi Hrvatsku katoličku misiju u Štokholmu već 40 godina, tijekom kojih je učinio toliko toga za našu hrvatsku zajednicu u Švedskoj. Hvala vam svima još jednom na nesebičnom trudu i radu koji ste uložili kako bi Hrvatska ostala prisutna ovdje na tlu Švedske i u srcima ponekad i četvrtog naraštaja Hrvata u Švedskoj. Hvala vam lijepa, želim vam svima puno uspjeha u radu i svima vama i vašim najmilijima svako osobno dobro. Živjeli!